Jedno pitanje samo kratko iz vašeg resora. U prvom kvartalu Hrvatskoj pad prodaje nekretnina za 40%. Po vama, je li to znak da su nekretnine preskupe, o čemu se govori već jako dugo, ili su ljudi jednostavno ostali bez novca, odnosno manje novca, manje mogu kupovati? Ili možda kombinacija jedne i druge stvari? Pa podatke koji su izneseni utemeljeni su na našoj aplikaciji e-nekretnine koju smo u ministarstvu formirali kao dio informacijskog sustava prostornog uređenja. To je jedan posebni modul kojega smo osnovali, organizirali, kako bi na jednom mjestu skupljali i mogli imati podatke o kupoprodaji nekretnina u Republici Hrvatskoj. Ti podaci nam dolaze prvenstveno od porezne uprave i mi, nadamo se, na dnevnoj razini možemo pratiti kakav je intenzitet kupoprodaja nekretnina u Hrvatskoj, kolike su cijene i to možemo uspoređivati. Tako je agencija koja je napravila u analizu, koristila naše podatke, iz kojih podataka je zamjetno kako je pad prodaje nekretnina u Hrvatskoj. Ono što mi možemo iščitati je to da je taj pad se prvenstveno odnosi na nekretnine čije su niže cijene, što znači da je u jednom dijelu naših sugrađana manje platežne moći doista došlo do pada cijena nekretnina, do pada broja kupoprodaja. Tu ste u pravu, dakle, tu ima više razloga, ali osnovni razlog je činjenica da jest u posljednje vrijeme rast cijena nekretnina u Hrvatskoj, ja sam o tome već u nekoliko navrata govorio, i mi praktično u zadnje vrijeme bilježimo na godišnjoj razini gotovo rast od dvoznamenkasti, rast 9%, što je posljedica nekoliko razloga. Jedan od njih je što je u jednom dijelu veliki broj nekretnina su u Hrvatskoj kupili stranci, koji su na taj način s većom potražnjom onda podigli cijenu nekretnina, što je veliki dio nekretnina u Hrvatskoj bio plaćan u gotovini, dakle to su pravilu stranci koji su isplaćivali u gotovini te nekretnine, a s treće strane, što je doista došlo do povećanja cijena radova, usluga i roba na građevinskom tržištu, a što je posljedica rasta cijena energenata i jednoj nestabilnoj situaciji u čitavoj Europi, a kao posljedica ruske agresije na Ukrajinu. I još jedna stvar, a to je onda i omogućilo rast cijena nekretnina i kupovinu nekretnina od strane stranaca, što smo danas postali članica Europske unije, i u prvih 10 godina svaka država članica Europske unije, pogotovo sredozemne države i Malta i druge države koje su ulazile u Europsku uniju, bilježile su rast cijena nekretnina između 15 do 20% u svojim prvim godinama. Mi tu nismo na tom bili imuni i nama se to dogodilo. Kako bismo reagirali na činjenicu da raste cijena nekretnina u Hrvatskoj? Da našim sugrađanima, prije svega mladima, nije omogućeno kupiti stan, a niti na javnoj po jednoj priuštivoj cijeni. Ja sam rekao da će naše ministarstvo napraviti nacionalni plan stambene politike, prvu stambenu strategiju u 34 godine hrvatske državnosti, i da ćemo je predstaviti vrlo brzo. Da bismo mogli napraviti doista cjeloviti nacionalni plan stambene politike kojima ćemo omogućiti priuštivu cijenu stanovanja u Hrvatskoj, trebali su nam podaci Državnog zavoda za statistiku koji se temelje na podacima iz popisa stanovništva 2021. godine. Mi smo te podatke konačno u cijelosti dobili 7. lipnja ove godine, do tada smo napravili koncept. Taj koncept nije mogao biti do kraja dovršen dok nismo dobili podatke koje sada analiziramo, provodimo i koji čine podlogu za naš nacionalni plan stambene politike kojega ćemo, evo to vam želim reći, predstaviti prije ljeta, odnosno prije 5. kolovoza, prije nego što obilježimo oluju, kada uzmemo na 2 tjedna odmora na kojemu kada vlada ne radi, tada ćemo predstaviti taj nacionalni plan stambene politike. Mi ćemo idući 15 dana držati radnu skupinu koju pored predstavnika mog ministarstva i drugih ministarstava čine i predstavnici udruga gradova, općina u Republici Hrvatskoj, i gdje ćemo na tom sastanku predstaviti taj koncept,
nakon čega bi išli na vladu, a onda toga u savjetovanje sa zainteresiranom javnošću. Taj će model biti predstavljen, ja sam danas nešto o tome već govorio kad sam bio u Hrvatskoj Kostajnici, ali u svakom slučaju, da sada ne ponavljam ono što sam govorio, nastojati ćemo omogućiti takav model i kupoprodaje i najma stanova koji će omogućiti priuštivi pristup kupnje stana, odnosno najmu stana za sve one koji se na takav model odluče. Evo, nastavno na ovo što ste sada govorili, Laura Šiprek, 24 sata, nastavno na ovo što ste sada govorili, Europska komisija je pustila jedno izvješće koje kaže da je nikad gora situacija od 2017. da Hrvati nisu ovoliko malo si mogli priuštiti stanovanje, kupovinu, nekretnina i najam. Isto tako kaže, osim ovih razloga koje ste vi naveli, da je jedan od većih razloga i vladina mjera subvencioniranja kamata za kupnju prve nekretnine. Hoće li se takve mjere nastaviti ili ćete to promijeniti? Dakle, opet ste me iznenadili s pitanjem, ne znam, nisam pročitao tu informaciju, ali ću vam reći, o tome jako da puno toga znam. Dakle, u jednom dijelu stručne javnosti su APN-ovi krediti, kako su se nazivali, koji su išli za ne subvencioniranjem kamata, nego su išli za subvencioniranjem rata za prvi 5 godina, a u slučaju da obitelj koja je kupila stan dobije 1 ili 2 djeteta, onda se moglo i do 9 godina subvencionirati iz državnog proračuna u ovisnosti o razvijenosti jedinice lokalne samouprave između 30 do 50% rata tog kredita za tih 5, 7 ili 9 godina. Dio stručne javnosti je takav model ocijenio da on je poticajan za mlade, jer je iznimno izdašan, pa bi mladim ljudima s tom subvencijom praktično nakon što stan kupio omogućio na račun državnom proračuna njegovo cjelokupno opremanje, ali da je zbog toga što je bio periodičan, zbog toga što je doprinosio sa novim novcem državnog proračuna intervenciju na tržište, da je dovodio posljedično i do povećanja cijene stanova. Mi smo to čuli i rekli smo ok, zaustavit ćemo sada u tom trenutku taj zakon o subvencioniranju stambenih kredita i napravit ćemo plan, nacionalni plan stambene politike, svojevrsnu stambenu strategiju u kojom ćemo se strategijom i prema tome očitovati. Prema tome, taj model je bio iznimno uspješan, najuspješniji u hrvatskoj povijesti od kada se uopće provodi stambena politika, jer je kroz 7 godina njegovog provođenja, bio sam njegov autor iz 2011. godine, pa o tome znam i puno toga mogu govoriti, prodane 36 tisuća stanova. Primjerice POS, koji također je iznimno povoljan model, koji funkcionira 22. godinu, prodane svega 8 500 stanova. Dakle, hoću reći da je to bio dobar model, ali smo stali, čuli smo što govori struka, zbog toga smo sada taj model suspendirali, a o njegovoj budućnosti, njegovom daljnom statusu ćemo se očitovati. Ministre, je li možda na koalicijskom sastanku bilo riječi o dugovanjima bolnica zbog lijekova, jer jutro se oglasila koordinacija veledrogerija, kažu da je taj dug povijesan, da je dosegao 600 milijuna eura i traži hitnu uplatu od 200 milijuna u 2 tjedna. Dakle, danas na sjednici vladajuće većine o tome nije bilo riječi, sad nam upravo svaki čas će krenuti sa uži kabinet gdje ćemo sigurno o tome raspraviti. Nije bio nazočan ministar zdravstva na samoj sjednici vladajuće većine. Sada, evo, kažem, uži kabinet gdje ćemo svakako o tome raspraviti, pa ćemo onda na idućoj sjednici vladajuće većine o tome upoznati naše partnere u parlamentarnoj većini.